Snage Jugovojske počeli su 26. studenoga 1991. napuštati najveću zagrebačku vojarnu Maršal Tito. U konvoju su se našli oklopni transporteri, sanitetska vozila, kamioni natovareni oružjem i labudice s tenkovima. Kolona je u pratnji hrvatske policije i promatrača Europske zajednice krenula prema autocesti Zagreb-Karlovac, gdje su ih čekale postrojbe evakuirane iz vojarne u Dugom Selu. Odlasku Jugovojske iz Zagreba prethodio je sporazum o povlačenju JNA iz Hrvatske. Naime, blokirane vojarne bile su jedan od glavnih izgovora kojima je jugoslavenska strana opravdavala agresiju na Hrvatsku. Zato je međunarodna zajednica na mirovnim pregovorima u Hagu i Ženevi inzistirala na dogovoru o mirnom odlasku vojske s hrvatskoga teritorija. Prema sporazumu, jugoslavenska se armija nije smjela koristiti iznesenim oružjem u borbi protiv Republike Hrvatske. Zato je međunarodna zajednica na mirovnim pregovorima u Hagu i Ženevi inzistirala na dogovoru o mirnom odlasku vojske s hrvatskoga teritorija. Prema sporazumu, jugoslavenska se armija nije smjela koristiti iznesenim oružjem u borbi protiv Republike Hrvatske. Zato je međunarodna zajednica na mirovnim pregovorima u Hagu i Ženevi inzistirala na dogovoru o mirnom odlasku vojske s hrvatskoga teritorija. Prema sporazumu, jugoslavenska se armija nije smjela koristiti iznesenim oružjem u borbi protiv Republike Hrvatske. Preko Karlovca, Jugovojska se povukla u Bihać i Banja Luku, gdje se već nazirao novi krvavi rat.